Dok stojim okružen kostima ovih davno izumrlih životinja, one me podsjećaju na jedan biblijski tekst iz Otkrivenja 13, gdje se također spominju ogromne i čudne zvijeri koje ne možemo vidjeti u svom komšiluku i u svojoj blizini. A ako ih vidite, to znači da ste nešto jeli i pili što niste možda trebali. Naime, Otkrivenje 13 govori o posebnim zvijerima koje aždaja koristi u svoju svrhu. I dok ovih dana slušamo o vijestima, na vijestima o zlostavljanju djece u katoličkoj crkvi, nije teško pomisliti i vidjeti neke sličnosti, bar jedne od tih zvijeri, sa ovom drevnom vjerskom institucijom. Postoje najmanje tri problema koja mi primjećujemo na osnovu biblijskog teksta kod ove zvijeri, a to je zauzimanje Božjeg mjesta. Drugi je problem pravljenje posebne veze sa svjetovnom vlašću. I treći problem je problem progonstva neistomišljenika. Veoma često mi vidimo mnogo više od ovoga u drugim vjerskim zajednicama, posebno onima sa kojima se mi ne slažemo. I zato je važno biti oprezan i biti pošten i slijediti biblijski tekst, a ne tragati za onim najgorim što vidimo kod drugih i onda to im pripisivati kao nešto loše. Sa druge strane, ovaj biblijski tekst želi da posjeti svakog onog koji čita kako veoma lako religija preraste u nešto što nikada nije trebala da bude. I kako ljudi koji su iskreno posvećeni svojim idejama mogu veoma lako biti pokvareni pod utjecajem vlasti i svih drugih negativnih osobina koje svaki čovjek posjeduje. Zato umjesto da budemo brzi da osudimo druge, pročitajmo ove tekstove i ispitajmo sami sebe. Postavimo ono čuveno važno pitanje: da nisam ja Gospoda.